Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije posvećene ruralnim krajevima. Posljednjih dana kombajni ne odlaze s polja. Žetva pšenice još uvijek nije gotova, a ratari ne skrivaju svoje zadovoljstvo. Provjerili smo kakav je ovogodišnji urod. U današnjem Zlatnom klasju govorit ćemo i o uzgoju koza, sezonskim poljoprivrednim poslovima te ljekovitom bilju. Ostanite uz naš program. Polja pšenice pozlatila su slavonske ravnice, stoga ratari posljednjih dana imaju pune ruke posla. Žetva je u tijeku, a površina zasijana ovom kulturom manja je za gotovo 50.000 hektara nego prošle godine. Iako bilježimo najsiromašniju sjetvu od 1990. ovogodišnja kvaliteta je zadovoljavajuća, a količina po hektaru rekordna. Što se tiče same pšenice, tamo gdje je odrađena sva agrotehnika od početka do kraja kako treba, prinosi su jako dobri, čak što više rekordni. Možemo slobodno reći oko 7-8 tona da parcela ima koje lagano daje. Kvalitetom i količinom pšenice zadovoljni su i otkupljivači. Ova godina nas je ugodno iznenadila, prvenstveno što se tiče prinosa pšenice, znači u dijelovima Hrvatske gdje je žetva već pri kraju, to govorimo o Županjskom, Vrbanskom dijelu, Vinkovačkom, Baranjskom, prinosi su vrlo dobri, čak i odlični. Kreću se od čak i 10 tona do u prosjeku nekakvih 7 tona. Rezultati na našem području su vrlo dobri. S obzirom na to kakva je bila teška jesen prilikom sjetve i kako su bili uvjeti nepovoljni malo u proljeće zbog suše. Prošle godine većina pšenice završila je u kategoriji stočne, dok je trenutno situacija bolja. Prema pravilniku o kvaliteti i klasama pšenice otkupa 2017. godine, urod s koncentracijom proteina od 10,5 do 12% pripada u treću klasu, od 12 do 13,5 u drugu, a od 13,5 do 15% u prvu klasu. Zrna s preko 15% proteina pripadaju u razred premium. Kada bi gledali prema starom pravilniku, prema staroj podjeli proteina, većina bi robe završila u drugoj klasi. Sada prema novom pravilniku, ja mislim da će većina pšenice na razini Hrvatske biti druga ili treća klasa. Prve klase će biti više nego prošle godine, dok premium, znači iznad 15% proteina, to su stvarno u promilima, mada imamo slučajeva, evo imamo već i na koprivničkom dijelu sa 16,6% proteina pšenice, ali to su manje količine. Većina pšenice na hrvatskim poljima ove godine završit će u drugoj ili trećoj klasi, dok je premium, slažu se ratari, teško postići. Samih proteina iznad 15, to ipak trebaju sorte koje su sami poboljšivači, koji imaju puno bolju kvalitetu. To ako bude neko ima, to je stvarno rijetkost. Sorta igra veliku ulogu, ali bitno je, znači, gnojidba, općenito stanje pšenice mora biti zaštićeno od bolesti, sve to ima svoju ulogu. A u godini kakva je ova bila, jednostavno ja mislim da to nije moguće postići. Iako se mnogi bune, kažu da ima jako puno drugih parametara koji su bitniji od proteina, ali to im je neki pokazatelj, pa onda njega uzimaju. Proizvođači su zadovoljni otkupnom cijenom, koja bi ove godine za prvu klasu trebala iznositi 1,10 kuna, za drugu 1,05 kuna, dok će se treća klasa plaćati 1 kunu, što je ipak nešto više od prošle sezone. Tu bi se dalo raspravljati, međutim, sami parametri, nešto smo vidjeli da su se promijenili u odnosu na lane. Znači, cilj je postići što bolju kvalitetu, s tim bude i dobra cijena. Što se samoga našega kraja tu tiče, ove godine govorimo oko nekih, možda u prosjeku 12,5 proteina, znači težimo prema 13 ili onom 13,5 gdje prelazimo u taj prvi razred. Što se tiče te cijene, čak i nije tako loše, jedino što ja mislim da je problem sa ta kvaliteta. Mislim da će malo ljudi imati tu prvu klasu, općenito kod nas u pšenice druga, treća, pa sad i četvrta klasa. Za što veću količinu proteina, a samim time i bolju klasu te otkupnu cijenu pšenice, bitna je agrotehnika koju treba poštivati od same sjetve, prihrane pa do žetve. Znači, svih onih radnji koje treba napraviti da bi došli do kvalitete pšenice, isto tako i uvijek veliku ulogu igra godina, sami klimatske prilike.
Znači, mi smo što se tiče same gnojidbe i dušikom i svemu odradili ono full kako treba. To je to što smo dobili. Da li sad tu još postoje nijanse s kojima se to možda može popraviti, ali ovisno opet o sortama, nije uvijek potvrda da ista sorta u istoj godini da dobro ili loše. Sve počinje od sjetve, sjemena i sorte pšenice, koje se također kategoriziraju po kvaliteti. Imate krušne, odnosno stočne, pa krušne, pa kvaliteta 1, kvaliteta 2 i poboljšivači. Naravno da je tu od pripreme tla, od gnojidbe, znači da bi se uopće mogao protein sintetizirati u zrnu, u samom plodu, pšenica mora biti ishranjena sa dušikom, mora imati dovoljno sumpora, mora imati mikroelemenata. I ove godine ja vjerujem da bi taj protein bio možda 0,2-0,3% i bolji čak da nije bilo krajem lipnja nekoliko kiša. Vremenski raspon žetve u posljednjih nekoliko godina se promijenio. Glavne tri ratarske kulture, pšenica, uljana, repica i ječam, dozrijevaju u jako kratkom razdoblju, stoga se žanju jedna za drugom. Od skidanja samog pivarskog ječma u par dana, praktički 3-4 dana, već je tad bila zrela i uljana repica koju smo odradili. I odmah drugi dan iza uljane repice se krenulo u pšenicu. Znači, to je nekad ipak bio neki veći raspon vremenski, znači ove same temperature i to sve skupa pred početak žetve je dovelo do toga da se ipak klima malo promijenila, pa je to nekako sve, ajmo reći, ugurano. Tako da iziskuje što veće, što bolje strojeve. Tako će ove godine mnogi ratari žetvu pšenice obaviti u roku 2-4 dana. Velike su vrućine, sada sve to sazorilo. Jednostavno svi su u poljima, to se sad skida. Biće žetva za 2 dana gotova, ja mislim. Ne može se rano ni krenuti. Mora se zbog vlage, mora se čekati 10-11 sati minimalno da bi se krenulo, da bi ta vlaga bila na onom nivou koji treba biti. Imam sve, recimo, osim kombajna. Kombajn je tu uslužno, a ostalo mehanizaciju imam svoju. I dok većina ratara žetvu svih kultura odrađuje modernom mehanizacijom, rijetki se odlučuju na ručni način. Baš kako se nekada radilo diljem Slavonije. Traktor kosi, mi kupimo i kad to skupimo, ona povežemo, to se osuši, ona ga očistimo sjeme ručno preko jedne daske i tako se napravi, ona se to nosi i stavlja se gore za pšenicu. To je stari način. Ovo je znači raž. Mi smo u Hercegovini zvali zimica. To smo prije sijali, recimo to se posije u jesen i onda u proljeće, recimo negdje, evo sada, to je znači ljeto, 6. mjesec, onda bi mi želi, a to se srpom se želo i onako slagalo u ručice, to su ručice trebali bi biti sve onako iste i s tim su pokrivali naše staje. Prema podacima Hrvatske poljoprivredne agencije iz 2016. godine, u Hrvatskoj se uzgajalo oko 65.000 rasplodnih koza, a uzgojno-selekcijski rad provodio se na 6.519 grla. Najveći broj ovih životinja nalazi se u Međimurskoj i Varaždinskoj županiji. Zagrebačka županija, prema upisniku uzgojno-valjanih koza, ima svega 4 registrirana gospodarstva. Jedno od njih je i OPG Grčević iz Gradeca Pokupskog, čiji se članovi već preko 30 godina bave ovom granom stočarstva. Kupili smo 2 koze koje su nam se dopale, one su se ojarili, ostavili smo podmladak. Tako da smo mi išli sa 2 koze, da smo došli danas na 36 koza. Koza nije jako zahtjevna životinja. Ona dobije što joj treba i ona je prema svojoj veličini više koristi nego krava. Tako da nije to komplicirano. Najviše je komplicirano kad mi moramo biti obavezni. Ujutro i na večer koza mora dobiti svoje. Svaki posao traži svoje, tako da koze eto, od uzgoja, znači jedeju sjeno, jedeju žljempu, jedeju tritikalu. Grčevići uzgajaju sanske koze koje su po broju grla 3. zastupljena vrsta u Hrvatskoj. Najčešće su pasmine alpina te hrvatska šarena koza. Mi smo odlučili sanske, su se najbolje pokazale od svih koza. Najbolje nam daju mlijeka i tako da za nas su najbolje. Mlijeko je jako traženo zato što mnoga djeca su alergična na kravlje mlijeko, pa su onda uzimaju kozije.
Stražene su zbog bronhitisa, kozje mlijeko je jako zdravo, ima puno tih ljekovitih sredstava, što znači kravlje nema. Kravlje je puno masnije nego kozje, tako da ljudi koji imaju veliku masnoću isto ne bi smjeli, znači kravlje onda kozje, tako da smo jako je traženo. 36 koza svakodnevno im donosi oko 50 litara mlijeka, od koje grade finalne proizvode, vrlo tražen kozji sir i sirutku. Znači 10 litara mlijeka se napravi kila sira, od toga nekih 9 litara sirotke, tako da je jako tražena i sirotka. Sirotka je za, na primjer, koji ima problema sa jetrom, obnavlja jetru, tako da i to je dosta traženo. One imaju jako kvalitetan proizvod, njihovo mlijeko je jako kvalitetno, ljudi sve više traže, djeca traže mlijeko, tako da zdravo je od mlijeka, sira, mesa i sirotke. U zadnje vrijeme ljudi jako koriste sirotku i jako ju naručuju, jer ona i čisti jetru, i snižava kolesterol i vrlo je hranjiva. Proizvode bijeli dimljeni i sir s raznim dodacima kao što je neven, kopriva, med i sezam. I još razni dodaci što znači ljudi ako imaju nekog svoj dodatak slobodno nam donesu ili nam traži, mi to napravimo. Ali najtraženiji su znači ti bijeli kozi sirevi i dimljeni. Prvo se podoje koze, onda se mlijeko procijedi, stavi se u rajnglu, kuha se, negdje kad počne kao da bude kipilo, dodaje se ocat, to se miješa i tak se napravi sir. Poslije toga sir procijedimo, stavimo sol ili razan dodatak kako neko želi, stavlja se u kalup i to tako stoji od drugog dana. Kada je riječ o uzgojnom prostoru, koze nisu zahtjevne. Kod ovih životinja nema ni velikog broja oboljenja od cjepiva, kao što je slučaj u nekim drugim granama stočarstva. Ima ovdje jako zapuštene zemlje, a ona vole brstiti, tako da su svaki dan na ispaši, slobodno ispaši, idu po grmlju, imaju nešto djeteline posijane. One su zadovoljne jer one traže same što njima treba. Cijepljenje je svedeno na minimum, koza je zdrava životinja. Koza kad oboli, onda njoj rijetko da šta pomaže, ali ona je jedina životinja koja ne može oboljeti od raka. I to je jako zahvalno i ona nije nikada bolesna. Članovi obitelji Grčević aplicirali su za sredstva iz fondova Europske unije u sklopu mjere potpora razvoju malih poljoprivrednih gospodarstava, te dobili 15.000 eura poticaja. Svoju priliku vidjeli su i u mjeri 4.1 potpora za ulaganje u poljoprivredna gospodarstva. Tek su predani papiri, natječaj još traje, to ćemo vidjeti. Voljeli bi kupiti nešto, novi traktor i neke strojeve, jer mi prepuštamo dalje mladima koji se misle s tim baviti, a ovo sve što mi imamo, mi smo to kupovali uvijek i staro i ništa nije bilo novo, pa tome bi htjeli nešto poboljšati, da njima bude lakše i da krenuju sa nekom ozbiljnijom proizvodnjom. Ovaj OPG iz Gradeca Pokupskog ima zaokruženu proizvodnju, kako njegovi predstavnici vole reći od polja do stola. Sve što koze jedu, sami im priskrbe. Sada čekamo da se poženje. Imamo zob, ječam, tritikale, kukuruze imamo puno posijane. U toku je sjeno smo spremili, čeka se otava. Tako da sve što koze pojedeju, sve je i sve smo mi sami posijali i ishranili. No ponekad sigurni obroci za koze ovise o vodostaju kupe, koja je ove godine za sada bila milosrdna. To je jedini problem ovdje i s obzirom na kakvom smo mi terenu, mi još dobro sa kozama, jer koza je brdska životinja, a mi smo je doveli svim u nizinu i kada su velike kiše, poplava je, tako da sva zemlja koju mi imamo, sva je poplavljena i to nam je veliki problem. Onda nam sve, znači sav usjev nam znači pokrije voda i onda od toga nemamo ništa. Za sad ova godina je dobra, još nije ni jedan put izašla kupa, ali prošle godine je pa negdje 4-5 puta je sigurno izašla. Sva briga i trud na ovom imanju isplate se, kaže naša sugovornica. Naime, prema čitateljima portala Jutarnjeg lista, Jelena je proglašena najboljom hrvatskom mladom poljoprivrednicom. To mi puno znači, znači da smo ipak traženi i da ljudi ipak znaju za nas, jer ne bi toliko dobila glasova da ljudi ne znaju za nas. Ja se bavim, znači sam negdje 3 godine s time i nisam baš mislila nikada ću se baviti, jer velim, ja nisam, kod svojih doma nisam imala takvu nikakvo gospodarstvo. Ovdje je lijep život bez stresa, priroda, okruženje, znači nema gradskih buka, gužva, nema stresa u miru, niko te ne tjera, ti jednostavno znaš svoj ritual. Svima onima koji bi se htjeli baviti kozarstvom, Grčevići poručuju. Ne na jedan put sa velikim količinama koza, jer onda ne znaju, a pogotovo ako nisu to nikad vidjeli. Mi je nikada nismo vidjeli dok je nismo kupili. Tako da neka ne idu grlom u jagode. Ne krenu pomanje, pa ako im se dopadne, uvijek mogu ići i više i neka se ne boje. Životinje, to je neki put je u prirodi život ljepši nego u gradu.
Dolaskom ljeta brojni građani traže spas u poljoprivrednim poslovima. U Požeško-slavonskoj županiji uz obiteljska poljoprivredna gospodarstva najviše sezonskih radnika zapošljava Kutjevo d.d. U našoj županiji jako puno ljudi radi sezonske poljoprivredne poslove, budući da to nije radni odnos, pa ih mi ni ne brišemo iz evidencije nezaposlenih. Ali oni moraju svi prijaviti svoj rad u Zavodu za mirovinsko osiguranje. Razdoblje rada ovisi o vrsti posla. Najdulji dopušteni rok je 90 dana. Najmanja dnevna naknada iznosi 70 kuna i 25 lipa. Najčešće je to ratarstvo, to su zakidanje metlica, evo sad je u tijeku zakidanje metlica, i voćarstvo, branje grožđa i orezivanje, s tim da i duhan je. Putem tih vrijednosnih vaučera mogu raditi sve nezaposlene osobe i umirovljenici, i to bez straha da će izgubiti bilo kakva prava u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje ili u Zavodu za mirovinsko osiguranje. Iako se u Požeško-slavonskoj županiji dosta osoba odlučuje na sezonski rad, mnogi poslodavci još uvijek teško pronalaze radnu snagu. Ja jednostavno ne mogu naći bilo kakve ljude koji su zainteresirani, makar u ovim periodima kad ne možeš sve stići sam, znači sjetva, žetva, ovo gdje ono što kaže, gdje se traje 3-4 dana i gdje se radi od ujutro do navečer, jednostavno problem je nastao s ljudima. Ovo ljudi što je na birovu bez ljutnje, to su ljudi koji su na birovu već 30 godina, znači od njih se ništa, ne očekujem ništa, ni se ko javlja, oglas se stalno vrti, a ovo drugo ili ljudi imaju svoje neke male obrte i rade sami ili su ljudi otišli van. Ni u Zagrebačkoj županiji nije lako pronaći radnike u sezonskoj poljoprivredi. Poprilično je bilo teško, moram priznati, jer imam dvoje stalnih, ali naravno ovaj nasad kada krene eto borba sa korovom, nemoguće je uz dvoje ljudi to riješiti. I eto, ove godine su se pojavili još dvojica dečki, što stvarno imaju volje i zanima ih i biljke i poljoprivreda. I u Zagrebačkoj, zato što je Zagrebačka županija inače bogatija sa poslom i sa svime, i moram priznati da pogotovo malo u ovom kraju gospodski se drže i sve, ali ako si ti fair prema sezonskim radnicima, ja mislim i oni su onda prema tebi. Tako su u nasadima sibirske borovnice obitelji Babojalić radnici zadovoljni, iako je sunce upeklo suhu zemlju. Jako mi se sviđa jer me to inače zanima. I to radim sa guštom i tako da, radim sa guštom i dolazim onak veselno na posao, gazda je super. Čupanje korova, zabijanje stupova za žicu, sada slažemo navodnjavanje. Doslovno, kog sam god pitao, nitko će ne želi to raditi, nitko nema volje. Svima je teško, zapravo mislim da je to jako teško, zapravo je jako lijepo i ispunjavajuće i djeluje, dobro djeluje na čovjeka. Što se tiče moje generacije, nisu baš jako zainteresirani za ovakve poslove. Evo, težak posao, posao je na suncu, posao je vani, fizički je posao. Ovo mi je prvo iskustvo sezonskog zapošljavanja u poljoprivredi. Jako lijepo, je teško, je sunce i sve, ali lijep posao. Čovjek se umori lijepo, zaradi novac pošteno, gazda plaća. Gablec dobimo i topli gablec. Na kraju svakog mjeseca poslodavac mora dostaviti evidenciju o vremenskom razdoblju rada zaposlenika, na temelju čega plaća porez, a ako je potrebno i prirez. S tim da kad je poslodavac fizička osoba, znači poljoprivredno obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, onda članovi tog poljoprivrednog gospodarstva mogu raditi bez sklapanja ugovora. Isto tako susjedi i prijatelji mogu pomoći, pomagati tom poslodavcu fizičkoj osobi isto bez sklapanja ugovora o sezonskom zapošljavanju na povremenim, privremenim poljoprivrednim poslovima, ako zato ne dobivaju nikakve u novčanu ili neku drugu materijalnu naknadu. Sezonski rad u poljoprivredi ne mogu obavljati zaposleni ili samozaposleni, osobe kojima je utvrđena opća nesposobnost za rad, maloljetnici te korisnici rodiljnih i porodiljnih prava. Povremene i privremene poslove u poljoprivredi ne može obavljati ni osoba koja je osigurana po posebnim propisima o mirovinskom osiguranju, jedino ako je to osiguranje za vrijeme nezaposlenosti. Spomenimo još jednom kako nakon završetka poslova sezonski radnici moraju upisati staž u Zavodu za mirovinsko osiguranje. Šetnjom po livadama ili šumama često nailazimo na samoniklo ljekovito bilje. Ono se koristi od početka razvoja čovječanstva.
Prije procvata farmaceutske industrije bilo je gotovo jedini način otklanjanja zdravstvenih tegoba. Na OPG-u Livak u Kutjevu ovih dana u punom cvatu može se vidjeti ivanjsko cvijeće, gospina trava, dupčac ili podubica, stolisnik i brojne druge vrste. Svaka je nadohvat ruke i primjenjiva u domaćinstvu. Stolisnik ima slično kao i menta i kao kamilica umirujuća svojstva, dobar je kod iskašljavanja i dobar je kod praljanja nekakvih masti, krema ili macerata, kod ozljeda i povreda isto ima slična svojstva kao i gospina trava koja je dobra kod toga. Majčinoj dušici do punog cvata treba još nekoliko dana. Ona je poput bijelog loga jak antiseptik za unutrašnje dišne i urogenitalne organe. Reguliraju određene tegobe. Konkretno, majčina dušica je dobra za štitnjaču. Štitnjača imamo ubrzani rad i usporeni rad i majčina dušica je poznata po tome da regulira i dobra je kod jednog i drugog rada štitnjače. Bijeli gog koji je inače prošao, on cvate oko 1. svibnja, obično 2-3 tjedna, on slično djeluje kod srčanog tlaka, odnosno krvnog pritiska. Trenutačno na imanju raste u većim količinama ivanjsko cvijeće, biljke visine od 60 do 150 cm. Najproširenije je po suhim staništima i livadama, a ubire se gornji dio biljke u cvatu. U punom je cvatu izrazito žute boje, iako imamo i bijelo ivanjsko cvijeće. Dosta je blagotvorno kod bolesti želuca, kod bubrega. Znači, poznato ivanjsko cvijeće kao dobro za imunitet, kod prehlada i kod upala grla. Bijeli slijez, znači jako isto blagotvorna biljka, ali najpoznatija je protiv kašlja. Većinu ljekovitog bilja najbolje je brati po sunčanom vremenu i to samo gornju trećinu biljke kako bi ona ostala zdrava te poslužila još dugo vremena. To je dobro kod biljaka kao što su gospina trava, stolisnik, jer nakon tog branja za 2-3 tjedna kreću novi izdanci, odnosno izbojci, može se iz tog razloga odraditi više berbi. Nakon berbe koja se radi inače u papirnate vrećice, to se sprema u taman prostor, suh prostor, dobro je da je prozračan, od 8 do 10 dana. Samonikle biljke bez ikakve pomoći moraju prebroditi sušu i hladnoću. To je njihova prednost u odnosu na kultivirano voće ili povrće. One su vitalnije i zdravije, stoga se gotovo od svih ljekovitih biljaka nakon pravilnog sušenja mogu pripremati čajevi. Biljke se usitnjavaju, stavljaju, ja ih stavljam u veće staklenke, znači spremam ih i onda na jesen, na zimu se pripremaju, stavljaju u manja pakovanja. Naravno, od nekih biljaka se mogu praviti masti i macerati. Mogu se biljke dodavati u razna pića, recimo rakiju, pa to onda daje jedan osvježavajući okus, ali i može naravno poslužiti u ljekovite svrhe, ali ne treba pretjerati. Navika berbe i konzumacija ljekovitih biljaka u Slavoniji još uvijek nije na visokoj razini, iako su dostupne gotovo svugdje oko nas. Ima dostupnih područja gdje se to može i smije brati, naravno da se ne smije u zaštićenom području. Iako znaju, mislim da nije dovoljno, jer ljudi više vole kad je jesen ili zima naručiti nekakav čaj u kafiću ili kupiti čaj u trgovačkom centru, ne znajući otkud je taj čaj došao, s kojeg kontinenta, tko je radio s njim, u kakvim uvjetima, u kojem postrojenju, koliko puno je, dugo je to putovalo i sve ostale čimbenike vezano uz zdravstvenu ispravnost tog proizvoda. Naš sugovornik čajeve od samoniklog ljekovitog bilja konzumira već 7 godina. Jedan čaj u pravilo ujutro, prije jela, prije odlaska na posao i siguran sam da mi to pomaže u zdravlju. Preko dana isto popijem koji čaj, po ljeti naravno manje, ali isto koristim i druge pripravke i druge nekakve zanimljivosti poput recimo kupanja u čaju. Imate jako ljekovitih biljki poput kičice koja je dobra za želudac, za jetru, za bubrege, ali recimo nije fin jednostavno okus. Naravno, to se može popraviti šećerom ili medom, ali preporuča se svaki čaj piti bez tih dodataka. Sve vrste ljekovitog bilja koje rastu na OPG u Livak mogu se pronaći na brojnim lokalitetima, no budući da neke od njih izgledaju kao korovi, često ostaju neprimjećene. Vi kad danas informirate na internetu za neke biljke, naći ćete da je svaka biljka dobra kod 20 raznoraznih oboljenja ili poremećaja, ali uglavnom u narodu se zna koje su biljke izrazito za čega dobre, konkretno gospina trava za smirenje, bijeli glog za krvožilni sustav
visoki niski pritisak i ostale biljke. Aromatično i ljekovito bilje sve više se koristi u farmaceutskoj industriji, ali većina ljubitelja ovih prirodnih eliksira ipak bira berbu u prirodi. Osobno sam skeptičan prema svemu što se proizvodi i radi laboratoriju i poznato je da je farmaceutska industrija jaka i da nije sklona baš proizvođačima bilja, da ne voli da se proizvodi, naravno zbog svojih interesa. Prema riječima našeg sugovornika, zbog svoje bioraznolikosti, hrvatska klima pogodna je za samoniklo ljekovito bilje. Ovdje u našoj Požeškoj kotlini u Požeštini ima preko 1500 biljnih vrsta, u cijeloj Slavoniji preko 1900, a cijeloj Hrvatskoj preko 5500. Znači klima, naravno, lijepo vrijeme, ovo je, što se kaže, Bogom dana klima. Naravno, ne samo ovo mjesto, nego cijela Požeška kotlina za biljke i nisam ja ovdje, moram spomenuti, ništa izmislio, to sve naše bake i djedovi znaju od davnina, stoljećima, konkretno i za gospodinu travu, i za stolisnik, mentu i sve ostale ljekovite biljke. No, opreza nikad dovoljno, stoga se prethodno upoznajte s prirodom. Preporuka je da se samoniklo bilje ne bere uz prometnice i oranice prskane zaštitnim sredstvima. S ljekovitim biljem stigli smo do kraja emisije. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.